Dobri, znači, evo, nema dugačkog uvoda, a možda će biti malo duži. 992. podcast inkubator za najstabilniji stream, zadužno najbolja mreža. A jedan, tu nam je fenomenalan gost, jedna spada u kategoriju mladih, nepoznatih, ali mi ovdje u podcastu u inkubatoru želimo davati prostoru i takvima. Tako da, s nama je večeras Kruno Simon. Kruno, dobro mi došao. Zahvaljujem, lijep uvod, bog tebi, bog svima koji nas gledaju. Prvo ti se moram ispričati jer je podcast trebao biti originalno utorak. Dobro. Ali imao sam nekih problema i razbolio sam se u međuvremenu, ali evo, sad sam pun elana i baš mi je drago da sam tu i da ćemo se malo podružiti. Nego kaj, evo ja sam baš bio, mislim, pred dvije godine kad si bio ovdje sa našom dragom Ivonom, pozdravim njoj, koja je s košarkom baš ono na ti, tako da ja ću se sad potruditi probati parirati koliko ću moći. Ili ćemo u nogometu. Pa dobro, i prilagodio sam. Gledaj, kod mene u životu je puno toga bilo na prilagođeni program, pa sam i sebi stavio takav sličan set tema. Dobro. I tebi dajem na izbor s čime želiš da krenemo. Dakle, imamo repku koju ti itekako puno voliš i pratiš. I tu smo se u principu ja i ti i vidjeli i iskompali najviše. A tu je naravno i kada pričamo o nogometu i tvoj i moj, otvoren da budem kao i uvijek, Dinamo. A imamo jasno i neke košarkaške teme, imamo neko svjetsko prvenstvo, imamo sad i neki period ozbiljnih rezultata naše reprezentacije, imamo tvoj Efes u međuvremenu tih dvije godine kad si nam zadnji put ovdje bio, umirovio tvoj dres, velika, velika počast, tako da imamo i temu razno, tako da možeš i to odabrati. S čime bi ti krenuo? Nećemo od raznog, ajmo malo o nogometu. Pomozi, prvo, pa brato, da tako je. Tako. Pa da razbijemo malo ovu tvoju tremu koju imaš. Može. Stvarno, jesi veliki ljubitelj reprezentacije i nogometa, pa daj za početak ovoga, pa ne znam ja otkud ta velika ljubav prema nogometu. Ako šarkaš, pa nije, dobro, mislim da svi sportaši, ja općenito obožavam sport, ne samo svoj sport, nego uvijek sam u sporta, ko što i sam znaš, koji je najpopularniji sport kod nas, tako da velim od početka, od kad sam zapravo sve to i ušao, uvijek sam tu uz nogomet, uvijek sam tu i uz reprezentaciju i uz Dinamo, tako da stvarno, evo, mogu reći stvarno da sam pogledao ogroman broj utakmica jednih i drugih i mogu samo reći da ovo zadnje što se događa u vezi reprezentacije je čista uživancija i da smo mogli samo sanjati da ćemo živjeti zapravo u doba takve generacije i da ćemo moći to sve popratiti. Evo, ko što sam rekao već 100 puta, to mi je jedna vrsta, ajmo reći, i hobija, i ispušnog ventila, jer ta prvenstva se većinom igraju preko ljeta, mm-hmm. pa sam onda uvijek imao šanse otići na to i ispratiti, tako da velim, uživam u svakoj utakmici, uživam gledati te dečke i općenito i kad gube, kakva su ekipa, kakva je atmosfera oko njih, tako da velim, stvarno sam sretan da živim u to doba dok imamo takvu reprezentaciju.